sportski prijatelji, veliko mi je zadovoljstvo da vas mogu pozdraviti u ime Ministarstva znanosti, obrazovanja i sporta. Veselim se što smo sa riječi prešli na djela. Znate da prije nekoliko mjeseci u Rijeci je održana konferencija na kojoj su bili ministri Slovenije, Hrvatske, Srbije i Crne Gore, gdje smo potpisali povelju o regionalnoj suradnji u akademskom sportu i evo regionalna košarkaška liga nakon Novog Sada i Podgorice, treće kolo ovdje u Rijeci, pokazuje da naša ideja se ostvaruje u praksi. Veselim se tome i siguran sam da ćemo u narednim godinama proširiti našu suradnju ne samo na područje košarke, nego i ostale sportove, rukomet, odbojku i da dalje ne nabrajam, a istovremeno uz sport da ćemo jačati našu međusveučilišnu suradnju, unaprijediti sustav obrazovanja i znanosti i na taj način pokazati u kojoj mjeri studentski akademski sport može unaprijediti kvalitetu života u cilju. Želim vam da se ugodno osjećate u Rijeci, neka pobjedi bolji i kad se budete vraćali u kući, naravno želim vam sretan put.